Bože, upomoć im piteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O sunce spasa Isuse, za sini dodna u dušu, dok sviće i dan biva nam, za crnom noći mili. Ti daješ vrijeme prijatno, ti daj i suza potoke, da žrtvu srca peremo, što ljubav će spaliti. Nek samo šiba pokore, led srca našeg razbije, tad svrela iz kog teko grih, poteći dobre suze će. Već ide dan, tvoj slavni dan, i snova svud će cvasti cvijet. Daj smjernu radost i nama, obratiši nas na put svoj. Nek cijel ti se klanja svijet, dobrote puna trojice, a nas nek milost obnovi, da novu pjesmu pjevamo. Amen. Pošalji svjetlo svoju i vjernost. Dosudi mi pravo Bože i povedi parbu moju protiv čeljadi bezbožne. Izbavi me od čovjeka prijevarna i opaka, jer ti si Bože zaklon moj. Zašto me odbacuješ? Zašto obilazim žalostan, pritisnut dušmanima? Pošalji svjetlo svoju i vjernost, nek me vode, nek me dovedu na tvoju svetu goru, u šatore tvoje, i pristupit ću Božem žrtveniku, Bogu radosti svojoj. Citrom ću slaviti tebe, Bože, o Bože moj. Što si mi dušo klonula i što jecaš u meni? U Boga se uzdaj, jer opet ću ga slaviti, spasenje svoje Boga svog. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Pošalji svjetlo svoju i vjernost. Spasavaj nas, Gospodine, u sve dane života našega. Govorio sam, u polovici dana svojih ja moram otići. Na vratima podzemlja mjesto mi je dano, za ostatak mojih ljeta. Govorio sam, vidjet više neću Gospodina na zemlji živih. Vidjet više neću nikoga od stanovnika ovog svijeta. Stan je moj razvrgnut, bačen daleko, kao šator pastirski. Poput kalca moj se život namotao, da bi me otkinuo od osnove. Od jutra do noći skončat ćeš me, vičem sve do jutra. Kao što lav mrska kosti moje, od jutra do noći skončat ćeš me. Poput laste ja pijučem, zapomažem kao golubica. Uzgor mi se okreću oči, zauzmi se, jamči za me. Ti si spasio dušu moju od jame uništenja. Za leđa si bacio sve moje grihe, jer podzemlje ne slavite, ne hvalite smrt. Oni koji padnu u rupu, u tvoju se vjernost više ne uzdaju. Živi, živi, jedino on te slavi kao ja danas. Otac naučava sinovima tvoju vjernost. U pomoć mi, Gospodine, priteci, i mi ćemo pjevati uz harfe sve dane svojega života pred hramom Gospodnjim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Spasavaj nas, Gospodine, u sve dane života našega. Bože, tebi dolikuje hvalospjev na Sionu, tebi se ispunja zavjet, ti molitve uslišuješ, svaka put dolazi k tebi, po teretom griha. Naši nas prijestupi taru, ti ih pomiruješ. Blažen kog izabra i k sebi približi, on boravi u dvorima tvojim. Daj da se nasjetimo dobrima doma tvoga i svetošću tvoga hrama. Čudesno nas uslišuješ u pravednosti svojoj. O Bože, spasenje naše, nado svih krajeva svijeta i mora dalekih. Učvršćuješ bregove jakošću svojom, silom opasan. Krotiš huku mora, huku valova i buku naroda. Oni što žive na kraj svijeta boje se znamenja tvojih. Dveri jutra i večeri radošću napunjaš. Ti pohodi zemlju i ti je natopi, obogati nju veoma. Božja se rijeka vodom napuni, ti pripravi ljudima žito. Ovako pripremi zemlju, brazde joj natopi, grude joj poravna, kišom je omekša, usjeve joj blagoslovi.
ti okruni godinu dobrotom svojom, plodno sniče za stopama tvojim. Pustinski pašnjaci kaplju od obilja, brežuljci se pašu radošću, livade se kite stadima, doline se pokrivaju žitom, svagdje klicanje pjesma. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Bože, tebi dolikuje hvalospjev na Sionu. Kratko čitanje iz knjige proroka Joela. Vratite se k meni svim srcem svojim, posteć, plačući i kukajuć. Razderite srca, a ne halje svoje. Vratite se Gospodinu Bogu svome, jer On je nježno sama i milosrđe, spor na ljutnju, a Boga dobrotom. On se nad zlom ražali. On će me osloboditi od zamke ptičarske. On će me osloboditi od zamke ptičarske i od pogubna govora, od zamke ptičarske. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, On će me osloboditi od zamke ptičarske. Jedan je vaš učitelj koji je na nebesima, Krist Gospodin. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svi sine, da obasija one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Jedan je vaš učitelj koji je na nebesima, Krist Gospodin. Bog Otac nam je dao svoga jedinca, riječ tijelom postalu, da nam bude hrana i život. Njemu zahvalimo i molbom mu se utecimo. Ne Kristova riječ u izobilju boravi u nama. Dopusti da češćim slušanjem Tvoje riječi provodimo ovo korizmeno vrijeme, kako bismo Krista, naš vazam, što odanije počastili ovog Uskrsa. Ne Kristova riječ u izobilju boravi u nama. Nek nas Tvoj Sveti Duh pouči, da lutajuće i sumnjičave potičemo, da čine ono što je istinito i dobro. Ne Kristova riječ u izobilju boravi u nama. Pomozi nam da dublje proniknemo o tajstvo Tvoga Krista i svojim ga životom jasnije očitujemo. Ne Kristova riječ u izobilju boravi u nama. Očisti i obnovi svoju crkvu u ove dane spasa, da ti sve više daje svjedočanstvo vjere i ljubavi. Ne Kristova riječ u izobilju boravi u nama. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine, čuvaj svoju crkvu trajnom dobrotom, bez Tebe smrtni čovjek propada. Pomozi da se klonimo pogubnog i tražimo spasenje. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljujemo Gospodina. Bogu hvala.